Dobar vam dan, gledate vijesti o Osječke televizije. U osijeku je predstavljen projekt sanacije zatvorenog odlagališta komunalnog otpada Sarvaš koje se prostire na više od 12 hektara na kojima je odloženo 1.340.000 kubika otpada. Projekt težak 70 milijuna kuna su financirani sredstvima EU i Fonda za zaštitu okoliša energetsku učinkovitost sa 95%, dok će 3,5 milijuna kuna biti osigurano iz gradske blagajne. Projekt će trajati 18 mjeseci, te će Osijek ispuniti obvezu koju se Hrvatska obvezala do 2022. sanirati sva odlagališta komunalnog otpada. Do sada su u Osijeku već sanirana dva odlagališta otpada, ono na Filipovici i u Nemetinu, a sanacija u Sarvašu zadnji je korak u ostvarenju tog cilja. U Hrvatskoj je do sada sanirano 180 odlagališta komunalnog otpada, a trenutno su tijek u tijeku radovi ili pripreme za realizaciju još 44 takva projekta. Općina Ernestinovo samo je u posljednje tri i pol godine na svom području realizirala ili realizira projekte vrijedne ukupno 90 milijuna kuna, što je sedam puta više sredstava od onih namaknutih kroz izvorne prihode u istom razdoblju. Aktualne projekte izgradnju pješačko-biciklističkih staza, sustava navodnjavanja te novog kolodvora i kolosijeka u Laslovu obišao je i Osječko-Baranjski župan Ivan Arušić. Tom prilikom doznali smo da bi izgradnja 6,5 km novih pješačko-biciklističkih staza vrijednih 7,5 milijuna kuna trebala završiti u rujnu ove godine. Projekt izgradnje sustava navodnjavanja na obradivim površinama uz rijeku Vuku u Laslovu vrijedan 9,5 milijuna kuna bit će dovršen za najkasnije godinu i pol dana, a pred ugovor o priključenju već su potpisala 52 mala poljoprivrednika. U Laslovu je u tijeku i veliki projekt izgradnje novog željezničkog kolodvora i kolosika, a posao vrijedan 20 milijuna kuna treba bi biti dovršen već ovog svibnja dvd krošinci od danas je bogatiji za garažu za dva vozila prilaznu cestu i parkiralište ukupne vrijednosti četiristo pedeset kuna ovime su stvoreni preduvjeti za unapređenje kvalitete opreme kojom dvd raspolaže jer će imati gdje spremiti cisternu koju će im općina donirati idućih dana jedan je ovo od načina na koji općina podgorač pokazuje brigu za stanovnike svih svojih naselja prvenstveno njihovu sigurnost inače dvd krošinci broj 40 aktivnih članova s liječničkim potvrdama spremnih u svakom trenutku i izaći intervenciju. Osječko-Baranski župan Ivan Anušić donio je rješenje o isplati uskrsnica umirovljenicima s prebivalištem na području Osječko-Baranske županije, čija je mirovina 1200 kuna ili manje. Za tu namjenu u proračunu je osigurano 600 000 kuna, a nova će se umirovljenicima dostaviti na kućne adrese. Isplata jednokratnih novčanih pomoći u iznosu od 150 kuna po osobi obavlja se prema ispisu korisnika mirovine koji vodi Hrvatski zavod za mirovinsko osiguranje i to za korisnike starosnih, prijevremenih starosnih i obiteljskih mirovina i korisnike invalidskih mirovina zbog opće sposobnosti za rad i profesionalne nesposobnosti, a korisnici nisu u radnom odnosu. Iz Osječko-Baranske županije pozivaju umirovljenike koji nisu na navedenom popisu HZMO da podnesu zahtjev Upravnom odjelu za zdravstvo, socijalnu skrb i hrvatske branitelje ili da se jave na telefonski broj 031 221 657. Odbojkaši Mursa Osijek po drugi put u klupskoj povijesti postali su pobjednici Kupa Hrvatske. Nakon točno 10 godina ponovno su u finalu nacionalnog kup natjecanja svadali istog suparnika Ribola Kaštela i to rezultatom 3-1. Osječani su u finalu krenuli s putani teretom favorita i izgubili prvi set 17 naprema 25. Potom su učenici trenera Marija Teberta zaigrali puno bolje te tri naredne dionice riješili u svoju korist 25-23, 25-20 i 25-22. Od Bojkaši Osijek dostojno su proslavili drugi veliki klubski trofej, a bila im je to 20. uzastopna pobjeda. Vodeća momčad prvenstva svoj pohod prema drugoj ovo sezonskoj tituli na slavu prvaka Superlige nastavlja već za dva dana u nedjelju u 16. sati kada u gradski vrt stiže pred posljednji sisak. U subotu nam sa zapada stiže postupno razvedravanje. Ujutro i u dijelu prije još će biti uglavnom slabe kiše u gorskim prijedjelima susnježice, no od sredine dana posvuda će biti suho, a oblake će zamijeniti sunce. Vjetar će na kopnu biti slab do umjeren, većinom jugozapadni, na krajnjem istoku i zapadni. Jutarnje temperature zraka na kopnu od 0 do 5, na istoku do 7 celzijevih stupnjeva, a najviše dnevno od 9 do 13 celzijevih stupnjeva u kopnenoj Hrvatskoj. Bilo je to sve u vijestima, ponovno smo s vama u Dnevniku u 18 sati. Do tada, lijep pozdrav.